to smo najavili na početku emisije, naša prva velika tema je, pomalo teška tema, moždani udar. Još uvijek kod nas prevladava mišljenje da je on neizbježan, a moždani udar je jedan od... Treći, je li tako, uzročnik smrti i prvi uzročnik invaliditeta u zapadnim zemljama. I pa ne znamo može li se prevenirati, to jest mi običan puk ne znamo, ali zato imamo gošće koje će nam pomoći i objasniti kako prevenirati, kako liječiti moždani udar. S nama su pročelnica Zavoda za intenzivno neurološko liječenje Klinike za neurologiju KBC-a Sestre Milosrdnice, docentica Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu Marina Roje Bedeković i glavna sestra Zavoda za intenzivno neurološko liječenje Klinike za neurologiju KBC-a Sestre Milosrdnice, prvostupnica sestrinstva Tatjana Perić. Dobro nam došle. Dobro jutro, dobro nam došle. Ovo je bilo dugo najavljivanje, ali dobro, možda ne vijuge nam rade i vježbamo. Je li to važno? Nekako se prvo nameće pitanje kako prevenirati moždani udar, jer to je naravno scenarij koji svi želimo. Dobro jutro svima. Za početak, važno je reći općenito da postoje dvije vrste osnovne moždanih udara obzirom na uzrok moždanog udara. Znatno učestalija vrsta moždanog udara je moždani udar koji nastaje uslijed začepljenja krvne žile mozga. Njih ima negdje otprilike od 80 do 85%, a 15-20% otprilike moždanih udara otpada na krvarenja, na različite vrste moždanih krvarenja. Rizični čimbenici za jednu i drugu vrstu moždanog udara su neki isti, a neki su pak potpuno različiti i na neke možemo utjecati svojim ponašanjem i liječenjem, a na neke, nažalost, još uvijek ne. U zadnjih nekoliko desetljeća se postigao uistinu veliki napredak i u prevenciji, znači u sprječavanju i u liječenju moždanog udara, ali čimbenici, ti rizični čimbenici su zapravo ostali na neki način isti. Uz to što smo tijekom vremena naravno otkrili neke nove čimbenike rizika. Oni se općenito mogu podijeliti na one takozvane modificirajuće na koje možemo utjecati i ne modificirajuće na koje na nikoji način svojim ponašanjem ne možemo utjecati. To su na primjer dob, spol i genetski čimbenici koji svi utječu značajno na pojavnost moždanog udara i tu ne možemo baš puno ništa promijeniti. Koji je spol pogođeniji? Pa za neke vrste češće muški spol, za neke ženski spol, također ovisi o životnoj dobi kada se javlja, ali negdje nakon menopauze se otprilike te vrste izjednačavaju. Možda bolje da razgovaramo malo više onda o čimbenicima tim modificirajućima na koje možemo utjecati svojim ponašanjem i liječenjem, a to su onoliko koliko mi profesionalni djelatnici o tome razmišljamo, već čimbenici o kojima bi već svi trebali ponešto znati. Evo, nije loše da se nadovezujemo upravo na malo prije prilog o tjelesnoj aktivnosti koja je uistinu jedan od važnih načina na koji možemo spriječiti moždani udar, a to su između ostalog oni klasični arterijska hipertenzija, šećerna bolest, povećane masnoće u krvi i različite vrste srčanih bolesti, srčanih poremećaja. Zatim možemo značajno utjecati naravno na prehranu, na pušenje, na zlouporabu alkohola i na naravno tjelesnu aktivnost. Kako stojimo s ovim ljetnim vremenom, vrućinama, tlak se mijenja, pada, diže, može li to utjecati? Pa ovako, grubo, prema rezultatima velikih znanstvenih istraživanja, grubo se može reći da su neke vrste moždanih udara češća i je pojavnost u ljetnim mjesecima, nekima u zimskim mjesecima, pa se tako smatra da je ishemijski moždani udar, znači moždani udar koji nastaje uslijed začepljenja krvne žile, odnosno smanjenog moždanog protoka, češće nastaje u razdobljima većih vrućina ili baš značajnijih hladnoća, dok su krvarenja češće u ovim drugim godišnjim dobima, ali to je zapravo su onako grubo podjele obzirom na postotke, ali zapravo tijekom cijele godine moguće jedna i druga vrsta moždanih udara su se javljaju. Gospođo Perić, vi radite kao tim. Koja je uloga sestre u prevenciji moždanog udara? Tako je, mi smo tim i zajedno sa liječnicima provodimo edukaciju građana i naših bolesnika o važnosti prevencije, o promjeni načina života,
Znači, o tim čimbenicima na koje se može utjecati da ne dođe do nastanka moždanog udara. Možda možemo djelovati više na toj sekundarnoj prevenciji, na primjer kod bolesnika koji su već doživjeli moždani udar pa su hospitalizirani u našoj klinici. Znači, mi cijelo vrijeme hospitalizacije imamo komunikaciju sa našim bolesnicima, stičemo taj neki odnos povjerenja s njima, tako da oni nas slobodno mogu i pitati, jer iako dobiju upute od liječnika, znači oni se ipak još uvijek nekako nama obrate za možda nešto što nisu dobro razumjeli, i tako da mi onda smo u tom dijelu važni da im još nešto pojednostavljeno možda objasnimo i na taj način, znači, isto djelujemo u sprječavanju nastanka moždanog udara. Vi kao sestra najbolje znate i kako vjerojatno sa onima koji su pretrpali moždani udar, kako ih, nakon što ih otpustite vi iz bolnice, kako bi trebalo doma ukućani s njima postupati? Na koji način trebaju biti involvirani u taj proces? Tako je. Imamo dobru komunikaciju sa obitelji bolesnika. Od samog početka, od dolaska pacijenta na naš odjel, stvaramo, znači, tu komunikaciju i pripremu za odlazak pacijenta nakon izlječenja. I, znači, tu su isto obitelji pune razno raznih pitanja, jer su ili se nisu susretale sa takvim stvarima, ili im je to malo nešto poznato od nekih susjeda i tako. Znači, onda ih educiramo kako će spriječiti komplikacije dugotrajnog ležanja kod pacijenata koji su, znači, ostali ovoga nepokretni ili polupokretni, kako će ih hraniti, znači kako će voditi kompletnu brigu o njima ako oni nisu u mogućnosti sami voditi brigu o sebi. A kod onih koji su pretrpjeli moždani udar, ali nemaju tako teške posljedice, odnosno nisu onesposobljeni brinuti sami o sebi, pretpostavljam da i tu dajete neke upute tako i obitelji i prijateljima. Tako je, znači dajemo im upute. Oni uglavnom se sada taj dio oporavka bazira na rehabilitaciji, ali naravno da je važna i tjelesna aktivnost i pravilna prehrana i provođenje, znači, svih uputa dobivenih od liječnika, što se odnosi na redovitu kontrolu krvnog tlaka, šećera i masnoća u krvi i na redovito uzimanje propisanih lijekova. Ono što je meni iznenadilo pomalo čitajući pripremu za ovaj naš razgovor, da je moguće i prehodati moždani udar. To je neki vjerojatno slabi moždani udar, ali, znači, onda on podiže vjerojatno mogućnost nekog jačeg moždana udara koji bi mogao slijediti tome. Pa kako prepoznati simptome? To ne mora biti pravilo, naravno, ali, znači, simptomi moždanog udara općenito ovise prvenstveno o krvnoj žili koja je zahvaćena i opskrbnom području mozga koji ona opskrbljuje, odnosno o funkcijama koje se nalaze u tom dijelu mozga. Pa tako su moguće i takozvane tranzitorne ishemijske atake se zovu. U slučaju da je ugrušak koji ulazi u mozak manji i začepi manju krvnu žilu, dođe do njegovog spontanog topljenja i postoje prolazni simptomi, ali se oni u potpunosti riješe i bolesnik nema nikakav iza toga neurološki deficit. To bi značilo da dođe do nekakvog izljeva malo krvi na neku put? Krvi suprotno. Jedna je vrsta začepljenje, druga je pucanje. Začepljenja bez krvi ostaje tkivo i pomalo odumiru stanice. To je kao neki kratki spoj, možemo tako reći. Kao neki kratki spoj na jedno određeno kraće vremensko razdoblje se začepi krvna žila, ona ugrušak se spontano otopi i simptomi su samo prolazni. U težim oblicima moždanog udara, znači kod začepljenja većih krvnih žila, simptomi, nažalost, zaostaju. Najčešći simptomi koje moramo u stvari educirati naše ljude i upozoriti ih na to, jer je važno zbog vrste liječenja da se što prije jave liječnicima, to su najčešće ili slabost jedne polovice lica ili različiti poremećaj govora ili slabost ruke ili noge ili potpuna oduzetost jedne strane tijela. Jednako tako mogu biti posebne neke vrste vrtoglavice i glavobolje. Ne bih željela da se stekne krivi dojam da je svaka vrsta vrtoglavice i glavobolje moždani udar, jer to nije. I uglavnom slabost jednog određenog dijela tijela je nešto što bi trebalo ljude prestrašiti i uputiti
da traže liječničku pomoć. A to je vrlo važno, znači sam vrijeme traženja liječničke pomoći je jako važno, jer se novi suvremene metode koje se primjenjuju neke zadnjih desetljeća, neke zadnjih nekoliko godina, one se temelje zapravo na tom takozvanom vremenskom prozoru, znači mogu se primjenjivati i korisne su samo unutar nekoliko sati od početka nastanka simptoma moždanog udara i tad se mogu primijeniti, vrlo su učinkovite i sprečavaju upravo tu onesposobljenost o kojoj smo ranije govorili. Mi smo prošloga tjedna baš imali razgovor o jednoj humanitarnoj akciji u našem studiju. Skupljao se novac za mladu djevojku, mogu reći curu, koja je doživjela moždani udar. Nekako imamo osjećaj da se rijeđe govori o mladim ljudima. Je li to zato što je stvarno statistika pokazuje da kod mladih je to nekakva iznimka, da zapravo se ne događa, nego su uvijek stari ljudi, ili samo ne govorimo dovoljno o tome? Pa u različitim životnim dobima i dobnim skupinama se javljaju različite vrste moždanih udara, tako da se moždani udar jednako tako može javiti i kod djece u različitim nasljednim poremećajima ili kod različitih drugih bolesti. Naš fokus je liječenje moždanog udara kod odraslih osoba, ali naravno da je moguće u mlađim životnim skupinama. Nije rezervirana bolest samo za stariju životnu dob, pače, nažalost, sve češće se javljaju i mlađi ljudi, to je taj popularno nazvan stres koji značajno utječe na naš život, ali to su jednostavno činjenice, tako da mi sve češće imamo bolesnike i od ovog ishemijskog moždanog udara i krvarenja koji su u vrlo, vrlo mladoj životnoj dobi. Znači, možemo zaključiti prevencija i zdrav život. Što ranije javljanje liječniku i evo, imamo sreću, zadnjih godina vrlo uspješno liječenje i ishemijskog moždanog udara i krvarenja. Značajno smanjena smrtnost, kako u cijelom u razvijenom svijetu, tako i u Hrvatskoj. Sve metode liječenja suvremenog moždanog udara su dostupne i nama u Hrvatskoj, u većim centrima, i cilj nam je zapravo omogućiti jednako liječenje svih vrsta moždanog udara svim stanovnicima Hrvatske. Najljepša vam hvala, doktorice Roja Bedeković, i vama, gospođo Perić, puno hvala. Hvala što ste bile naše gošće.